Imam pravo sumnjati ako imate vi, imamo istu plaću, vi imate veliku kuću, a ja imam potleušicu. A nisam pijanac, ne kartam i ne bacam lovu i ne palim dolare, nego onda nešto nije u redu. Činjenica je da Sanader ima neobjašnjivo bogatstvo i da bi on po ovakvom zakonu koji predlažemo zapravo to bogatstvo izgubio. Njemu bi to bilo oduzeto. Ima jedan vic, to moram čuti gledatelji, ali to nije vic, zapravo anegdota je. Dva političara Hrvatska, ja znam, ali ne mogu govoriti o imenima. Da, ne mogu me tužiti, pa onda neću se po sudu povlačiti. Razgovarao i kaže, znaš koja je najveća židovska kletva? A ovaj kaže, znam koja je najveća židovska kletva, Bog dao da imao, pa ne imao. A ovaj kaže, ne, ima jedna još veća, ali ne židovska, nego hrvatska kletva koja je Bog dao da imao, pa ne smio pokazati. Oni imaju to što se vidi, to je malo. Navodno su to kad su otvorili račune, tad su okrenuli leđa da je to bilo zabezeknuli da može netko u maloj državi toliko novaca staviti na svoj račun. To je ono ko one afričke zemlje razne, ne znam, njihovi predsjednici koji su pola državnog bogatstva stavljali na svoj račun. Ali zato mislim da treba građanima poslati poruku da je to njihov novac. Tako je. I da se moraju malo promisliti za koga će glasati i zbog čega glasaju za ljude koji ih neprestano pljačkaju. Jer ukoliko glasaju za one koji su ih pljačkali do sada, zbog čega će se ti promijeniti ako postanu ili premijeri ili predsjednici ili se ponovno pojave na vlasti. Znači, nažalost, treba građane uvjeriti. Građani imaju odgovornost za sebe i za nas ostale, jer svi mi imamo jedan... Što mislite, zbog čega građani pazite, ljudi koji su krivi za korupciju, 6 godina te korupcije, to je ista vlada ostalo, 2-3 ljudi se promijenilo samo, otišao premijer, znači ista vlada. Sad ti ljudi sjede u nekom antikorupcijskom vijeću su osnovali i oni sjede u tom antikorupcijskom vijeću i sad gledaš i misliš i ne vjeruješ svojim očima i kažeš sad će se ti ljudi boriti protiv korupcije i oni kažu 0 stopa tolerancije prema korupciji i narod to povjeruje. I zato mislim da zbog velike isprepletenosti politike, sudstva, jer zadnje izvješće, ako ćemo govoriti o objektivnim izvorima informacije, zadnje izvješće Komisije o progresu, odnosno napretku Hrvatske, koje ima mjesec dana, kaže da nema napretka u borbi protiv sukoba interesa. Znači, apsolutno nije bilo nikakvog napretka u rješavanju sukoba interesa. Nema napretka u osuđivanju korupcije na visokom nivou. Velika politička uplitanje, znači uplitanje politike u sudstvo, napadi na novinare se nastavljaju i sloboda govora je upitna. Mi slušamo iz godine u godinu, znači to se uopće ne mijenja značajno. Treba dovesti nepristrane suce i tužitelje izvana, ne iz jedne zemlje, stručnjake iz više zemalja koji će im postati znači, jedno savjetodavno tijelo i djelovati u Hrvatskoj kako bi se zapravo riješili političke korupcije prije svega, a nakon toga ćemo, mislim, i organizirano kriminal, jer je stav